Uoči posljednje utakmice jesenskog dijela sezone, Matej Mitrović proslavio je jubilej za 100 odigranih utakmica u dresu Rijeke. Jedna velika čast za mene i eto, ove 3 godine koliko sam već tu, 3,5, stvarno proletile brzo i eto, hvala na tom malom znaku pažnje i eto, nadam se da ću još puno proučiti u dresu Rijeke. Nekoliko rečenica, šta pamtiš najviše za ove 3 godine, koje su nekakve najsvjetliji trenuci koji se sjetiš? Pa stvarno bilo je, puno igrača se promijenilo ovdje, ali eto, i osvajanje tog kupa i ono kad smo izborili Europu i te utakmice, stvarno to mi je ostalo najviše osjećano. I za kraj, ono što stavljaju svi navijači, vjerojatno ti naslov prvaka ove godine? Pa čujte, to nam je cilj, naravno, to svi želimo i nadam se da ćemo ostvariti. Matej je u klub došao prije 3,5 godine kao 20-godišnjak i u tom periodu sazrio u europskog braniča i hrvatskog nogometnog reprezentativca. U prvih 100 utakmica za momčad s Kvarnera, Mitrović je nebrojeno puta sprečavao protivničke napade, ali i zabio trofeja važne pogotke. Mateju želimo bar još 3,5 godine u Rijeci, kada će u mix zoni stadiona davati izjave nakon 200 utakmica u riječkom dresu.